U kampu crkve Riječ života u Bijelniku, nedaleko od Petrinje, prošle subote održano je krštenje 56 vjernika mjesne crkve iz Zagreba. Krštenje je vrlo važna stvar za nas, posebno danas kada mnogi ljudi govore samo o novcima, o materijalnom, o nedostacima. Mnogi ljudi prave odluku da slijede Isusa Krista i tu svoju odluku da slijede Isusa Krista oni potvrđuju u vođenom krštenju koje jeste pečat odnosa sa Isusom i odluke ja sada želim živjeti svoj život za Isusa. Uvjet za krštenje koje se obavlja isključivo uranjanjem, osobna je vjera i svjesna odluka, stoga se krste samo odrasle osobe. Za starije maloljetnike potrebno je dopuštenje roditelja. Pa za mene osobno to znači priznanje Isusa Krista kao svog gospodina, jednostavno dokaz novog saveza sa gospodinom. To je za mene čin kojim potvrđujem da cijeli svoj život, cijelu sebe predajem ovom spasitelju Isusu Kristu. I jednako kao što sam ja umro zajedno s Kristom u ovom krštenju, tako ću i s njim uskrsnuti, jer to je vjera u sila uskrsnuća koja je u meni. I da je on moj Bog i moj gospodar. Uz krštenike toj svečanosti prisustvovalo je 100 svjedoka. Događaj krštenja ujedno je prigoda za međusobno druženje vjernika crkve Riječ života.